I got you, yeah. Iako je početkom godine Lana Jurčević potpisala ugovor karijere i postala Lalana, probijanje na svjetsku scenu nažalost je na čekanju. Sretna sam što više nemam 17-18 godina, da onako se nadobudno svega držim ko pijan plota i ako nešto nije onako kako sam se ja zamislila da je depresija 3 mjeseca. Drago mi je da sam uspjela u ovoj cijeloj katastrofi od godine snimiti pjesmu. Evo i to je izašlo How Will I Know nakon 35 godina od svoje originalne verzije. No osim što je uspješna u glazbi, uspješna je i kao poduzetnica. Biznis s prirodnom kozmetikom izgradila je s dečkom Filipom Kratofilom. Pošto sam ja jedan totalni antitalent za brojeve, za evidenciju, Excel tablice i taj cijeli dio poslovanja, on je tu tata Mata. Prvog dana stvarno smo zajedno stvorili to i lijepo je nekako kad imaš nekog svog s kim zajedno rasteš na toliko različitih polja. Doza rada i doza ljubavi. Čini se kako je to najbolji recept za uspjeh. A iako je u početku samo mučkala pilinge, sad se bacila i u dizajniranje proizvoda. Ljudi koji mene znaju da sam ja master u Photoshopu, u montaži. I onda dok ja u stvari prenesem šta bi ja u stvari htjela, pa dok neko to shvati, pa dok neko to realizira, ja sam već napravila. Kada gradiš u dvoje, uvijek je lakše, no kada spojiš privatno i poslovno, zna biti turbulentno. Kako ti preživljavaš sa svojim partnerom? A ne, ovo nije reakcija kao na nas. Pa začuđujući u stvari dobro, zato što smo mi inače stvarno od prvog dana praktički ko prst i nokat. Ali ja vjerujem da ako su dobri, zdravi odnosi, da to neće apsolutno značiti ništa. Ako se treba nešto pročistiti, da se trebaju ljudi razići, mislim nije ni to najgora stvar na svijetu. Slažemo se, a kada dijelite iste vrijednosti i ciljeve, čini se kako je i 24 sata zajedno premalo.